Start broj 6, start na broj 6, Ustre, Hrvatska. Thank you.
Čestitke djevojkama, može pjesak za prve zlatne medalje danas predati. Sada ću zamoliti sve četiri formacije koje su se natjecale u mini formacijama 2 da nam dođu na podij. Možemo sve četiri formacije izađe, evo da ćemo proglasiti poredak. Pobjedničko mjesto je tu, ko stane, možemo o tome pričati da mu je uspjelo. Ako cijela formacija stane na jednu stepenicu gospodina. Četvrto mjesto u mini formacijama 2. Zaprešić. Treće mjesto. Slotkice. Vega. Možemo na pobjedičku postaju, mi ćemo se rastavljati malo da se djevojke vide. Odlično, tako je treba. Thank you.